Šime je privatni iznajmljivač baš kao što je bio i njegov djed. Smatra da su nove tehnologije uvele goleme promjene u pružanju usluge obiteljskog smještaja. Prije ste znali imati po dvoje, troje u kao nekakvoj zajedničkoj kuhinji, zajedničkom kupatilu, WC-u. Danas je to sve ima, svak svoje ima zasebno. Znači, tehnologija napreduje i standardi napreduju. Najčešće ako imamo nekakve pritužbe, to će čak biti na brzinu interneta. I nekad i danas gosti žele proljudikati s domaćinom. Puno me lakše kad mu kažete da mu je auto sigurno u vašem parkiralištu, da ne treba se bojati da će neko provaliti u auto, da se mora bojati da će neko u stan. I to puno znači. Onda kako ga pošaljete na neki izlet. I zato je najpouzdanija ocjena kvalitete turističkog smještaja sam gost, njegov doživljaj, a ne broj zvjezdica, pa je na forumu regionalnog smještaja ponovljeno kako bi država trebala propisati tek minimalne tehničke uvjete za smještajne jedinice. Što se tiče opisa apartmana, u švicarskom pravilniku o kategorizaciji piše da je apartman jedan prostor koji ima kuhinju, kupaonu i sobu. Zajednica obiteljskog turizma zalaže se za kategorizaciju prema turističkoj usluzi. I usmjeravanje domaćina da se specijalizira za onu vrstu usluge gdje se i on dobro osjeća. Na primjer, ako se bavimo ribolovom sportskim, onda bi se trebali specijalizirati za ribiče. Finezić je i danas na regionalnom forumu obiteljskog smještaja Zadarske županije ponovio zahtjev da se ne ide u rekategorizaciju po zastarjelom modelu. To bi kao i dodatno porezivanje iznajmljivača rezultiralo, kaže, ključem u bravi. I to u sektoru koji ostvaruje 50% našeg ukupnog turističkog prometa.